Isuse Marija, drage slušatelje Radio Marije i pratitelji naših društvenih mreža. Slušate emisiju Jedno srce u ocu koju vodi i uređuje Tomislav Udovičić. Naziv emisije Jedno srce u ocu, kao što sam već u ranijim emisijama rekao, je geslo ženštavskog pokreta, tako da sam naziv emisije upućuje na činjenicu da će teme biti vezane uglavnom za ovu pobožnost. Emisiju ćemo početi šenštarskom posvetnom molitvom. O gospođo moja, o majko moja, tebi se sasvim prikazujem. I da pokažem kako sam ti odan, posvećujem ti danas svoje oči, svoje uši, svoja usta, svoje srce, upravo svega sebe. Kad sam dakle sav tvoj, o dobra majko, čuvaj me i brani me kao stvari i svojinu svoju. Amen. U ovoj emisiji vam želim predstaviti sestru Emiliju Engel, o kojoj sam vam već prije svjedočio o mom prvom susretu s njom, o vjeri u providnost i svjetlu u mom životu u trenucima kad mi je uistinu bilo teško, kad nisam znao jesam li na pravome putu. Nisam imao povjerenja u svoje sposobnosti da ću uspjeti završiti započetu specijalizaciju. Sestra Emilija je bila i sama puna strahova od života i svega onoga što je prolazila u životu. Doživjela je iskustvo povjerenja u našeg nebeskog oca koji joj je darovao milost ljubavi i jake vjere. Ona je to ostvarila uz oca Kenteniha, a ja osobno moleći devetnicu po njezinom zagovoru i želim reći da je sestra Emilija bila moja ulaznica u šenštalski pokret. Bila je svjetlo za mnoge, pa tako i za mene osobno. I ova knjižica kojom ću se danas poslužiti u emisiji nosi naslov Življena vjera u providnost, svjetlo za mnoge. Kako i sam naziv knjižice kaže, Življena vjera u providnost, svjetlo za mnoge, o providnosti u Oca Nebeskoga koju nam je predočio otac Kentenih kroz svoje kateheze i molite, nešto ću vam sada malo pobliže reći. Kad nas je otac u ljubavi stvorio, nije bila njegova namjera, ovo su riječi patera Kenteniha, nije njegova namjera bila da nas misli u stvari, nije njegova namjera bila da nas onda napušta i prepušta samima sebi, nego da nas prati cijeli naš život i da se brine o nama. Znači, otac nas dakle vidi, ali ne samo to. On i providi, to znači da se brine o nama. To nam kaže vjera u očevu providnost. Razmatranje očeve providnosti mora postati praktično i događati se u svakodnevnici. Bog nije samo Bog oltara, to jest liturgije, i Bog svetog pisma, nego on je Bog cijelog našeg života, to jest svega što nam se događa u svakodnevnici. Praktična vjera u providnost njeguje uvjerenje da je Bog Otac uvijek uza me i drugo da me motri kroz sve stvari i razgovara sa mnom. Govori mi dakle kroz djela stvaranja, kroz druge ljude, kroz vodstva i smjernice moje životne priče, čak i kroz križ i patnju. Ništa se ne događa slučajno. Sve ima dublji smisao. Čak iako ga ja trenutno ne razumijem. Vjernik budućnosti će biti mistik, usporedba Karla Ranera, što znači čovjek motritelj koji ima hrabrosti zastati i osluhnuti
da bi ušao u trag onom nečujnom, koji je spreman učiti gledati da bi opipao nevidljivo. On otkriva u svemu stvorenom tragove stvoritelja, a u smjernicama i događajima svoga života providnost mudrog ti koji ga voli puno više nego što si on to može i zamisliti. S njime stupa u stalni razgovor o onome što mu se pokazuje i što doživljava. Kako prekrasno da sam moj život nudi neiscrpne teme za razgovor s Bogom života i ljubavi. Ovaj Bog, Otac, ima za moj životni plan, za moj život ima plan mudrosti i ljubavi. Kada se povežem s njim, moj će život sigurno uspjeti. Moja uloga je dakle biti pažljiv i često razmatrati znakove i tragove providnosti. Kada sam ih našao, pozvao sam dati odgovor na ono što sam u znakovima prepoznao kao svetu očevu volju. To je onda praktična vjera u očevu providnost. U tome je meni moja duhovna majka Marija najveći uzor i pomoć. Ona me želi poučiti kako mogu još bolje slušati i dublje razmatrati. Ona ponizna službenica gospodnja tako je uvijek prepoznala svetu očevu volju i slijedila je sve do ispod križa svoga sina. Bezbroj puta je spremno izgovorila svoj da, svoj fiat, očevom planu ljubavi. Tako je njen život postao neizmjerno plodonosan. Kao naša majka, Marija želi i nama pomoći u toj praktičnoj vjeri u očevu providnost i uvijek ju smijemo moliti za tu milost. Draga majko Mario, pomozi nam postaviti ljestve i penjati se u vis na duhovnu visinu, da bismo gledali za stvari i događaje našeg života, da bismo prepoznali duboki smisao svega što nam Otac šalje, da bismo osluškivali najsitnije očeve želje i da bismo spremno dali svoj praktični odgovor na njih. Dragi nebeski Oče, ti vidiš i providiš, brineš se o nama. Nisi nas samo stvorio i onda prepustio samima sebi. Ne, ti nas stalno pratiš u ljubavi i daruješ nam znakove svoga plana ljubavi i mudrosti. To je divna spoznaja da moj život nije samo proizvod slučaja, nego da je sve u tvojim očinskim rukama i da ima sve svoj duboki smisao, pa makar to često odmah ne prepoznajem. Želim razvijati jedno veliko povjerenje u tvoje očinsko vodstvo. Ti više vidiš nego ja i više znaš. Tvoja mudrost je puno veća nego moja. To me tješi i ohrabruje. Smijem se tebi predati i također predati vodstvo svoga života. Vjerujem da ono što ti određuješ ima svoj duboki smisao. Pomozi mi da rastem u tom dubokom povjerenju. Dragi Oče, ipak nećeš sve sam odrediti u mom životu, nego tražiš moju suradnju s tvojim planovima. Pri tome jako paziš na moju slobodu, jer samo u slobodi mogu ti dati odgovor ljubavi svoga srca. Zato želim u slobodnoj ljubavi prema tebi napredovati, pomozi mi u tome. Kao Marija želim uvijek iznova izgovarati svoj fiat, neka mi bude, tvojoj svetoj volji. Daj da sve više volim slijediti tvoje želje i da ih volim rado ispunjavati. Zajedno s tobom, dragi Oče, moj će se život razvijati u nešto što je veliko, lijepo i plemenito. To želim čvrsto vjerovati. Hvala ti, ljubljeni Oče, za dar moga života i za tvoj plan ljubavi i mudrosti što imaš osobno za mene. Sestra Emilija Engel, njemački der Engel znači anđel. Sestra Emilija dignje svijeta osvaja srca i mnogi se ljudi na svim kontinentima njoj utječu i usrećeni pišu. Pronašao sam predivan putokaz, ona je moj uzor. Ona mi je postala dobra prijateljica i duhovna pratiteljica. Ona je pouzdana prijateljica. Ona je veliki anđeo. Bog mi je sestru Emiliju dao kao pojas za spasavanje. Ona je za mene postala anđelom koji čini Božju blizinu prepoznatljivom. Anđeli se javljaju u Svetom pismu uvijek kao Božji glasnici.
Vjera u providnost nam govori, i danas Bog ne prestaje slati svoje glasnike. U sestri Emilije je istodobno izabrao anđela za svoju poruku. Upravo danas, kada je važno i posebno se traži iskustvo vjere u providnost, sestra Emilija postala likom prema kojem se mnogi orijentiraju. Ona ima bez sumnje poslanje za crkvu trećeg tisućljeća. Kada je bio otvoren proces za proglašenje blaženom godine 1999. u mjestu Trier, rekao je kardinal Ratzinger, od 2005. godine papa Benedikt XVI, sestra Emilija je svjetlo za mnoge. Nebrojeni su ljudi usrećeni doživjeli da sestra Emilija donosi opet svjetlo u njihov život. Svjetlo koje zrači Božjom zaštitom i brižljivom blizinom i pokazuje nam put iz tame i straha prema njemu. Sestra Emilija postaje sve više i više svjetlom koje osvjetljava život ljudi u mnogim zemljama svijeta. Misli patera Kentenicha o devetnici. Preporučuje se moliti devetnica ili novena, što je intenzivna molitva koja se obavlja kroz 9 dana. Ljudi koji su se u svojim potrebama devetnicom obratili sestri Emiliji pišu: u svim teškim životnim situacijama ja sam molitvom upućenoj sestri Emiliji pronašao umirujuću opuštenost i nikada nisam izgubio nadu da će se sve okrenuti na dobro, iako na početku nije tako izgledalo. Želim ići poput sestre Emilije svojim životnim putem u povjerenju, u mudru i dobrosti u Božju providnost i čvrsto se nadam da će sve biti dobro kako se dogodi. Sestra Emilija jest i ostaje moj uzor. Ona me vodi, dotiče se moje nutrine, ona mi se obraća, hrabri me i ona me iznutra jednostavno čini radosnim. Nikada me još nije razočarala, uvijek mi je bila na pomoći. Uvijek i opet na novo molim devetnicu posvećenu njoj. Ja mogu samo još čitav svoj život zahvaljivati, samo moliti i činiti dobro, kako bih sestri Emiliji mogao dati malo zadovoljštine. Sretan sam da mi se prigodom jednog posjeta u crkvu našla u ruci devetnica sestre Emilije, sve ostalo je Bog nadodao. Predstojeća devetnica sestre Emilije nudi stihove psalma Gospodin je pastir moj kao vodeći motiv za svaki dan devetnice. U knjizi psalama nalazimo prekrasnu pjesmu o dobrom pastiru koja se pjeva tisućljećima. Psalam opisuje kako Božja providnost bdije nad svakim čovjekom. Meditacije u svaki stih zamišljene su kao pomoć kako oblikovati dan prema riječima psalma iz vjere u providnost. Na kraju teksta devetnice nalazi se molitva za proglašenje blaženom sestre Emilije koja se može moliti svaki dan devetnice. Proces oko proglašenja blaženom već je završen u mjestu Trier i proslijeđen u Rim i neka doprinese da sestra Emilija bude poznata još više i nazvana Božjom glasnicom i da mnogi ljudi preko njezinog da oče iz nesigurnosti i strahova nađu put natrag k Ocu koji nas ljubi svojom providnošću. I sad ću vam pročitati psalam 23. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na vrutke me tihane vode i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Trpezu predamnom prostireš na oči dušmanima mojim. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Slika dobrog pastira vrijedi uopće kao simbol Božje skrbi za nas, kao simbol njegove providnosti, kao simbol njegova brižnog vodstva.
Krist je sam o sebi rekao, ja sam pastir dobri, poznajem ovce svoje i ovce moje poznaju mene, kao što otac poznaje mene, ja poznajem oca. I ja dajem život svoj za ovce. U slici dobrog pastira istovremeno prikazuje nam Krist sliku vječnog oca. Krist nam želi prinijeti svome ocu kao djecu. Mi se doista nikad ne bi usudili svemogućega i beskonačnog Boga zvati svojim ocem, da nam Krist nije zapovjedio. Kada molite, govorite, Oče naš. Svaki je čovjek ljubljeno Božje dijete, svaki je neponovljiv, on svakoga poznaje i zove ga po imenu. Kako je sestra Emilija dugo trpjela radi pogrešne predstave Boga, postaće iskustvo, Bog je moj otac, ja sam njegovo dijete, nosivim temeljem. Biti poput djeteta, tako ona piše, savladava sve strahove. Božje oko postaje simbolom njena života, jer je uvjerena, oko nebeskog oca je neopisivom ljubavlju usmjereno na nas. Da, ono ide s nama svaki čas kako bi nas štitilo i nama pokazivalo dobro. Ona se osjeća pod pogledom dobrostivog oca sigurnom kao kakvo dijete u zaštićenom domu. U toj sigurnosti ona će sama postati za one koji su joj povjereni dobrim pastirom. Ona ima pogled pun smilovanja za potrebu i patnju za svakoga. Ona se bavi s onima koji su u teškoćama. Ono što je jedna sestra izrekla, mnogi su to kod nje doživjeli. Ona je bila uvijek dobronamjerna, suosjećajna i u svako doba spremna pomoći. U teškoćama i patnji imala je puno razumijevanja i svojom pomoći hrabrila je druge i posredovala snagu. Njezine su riječi bile uvijek usmjerene na ljubav i dobrotu i naputak na Božju providnost iz koje je sama oblikovala svoj život. Ni u čem ja ne oskudjem. Oh da, ipak mi nedostaje u najmanju ruku nešto što bi me tjeralo na molitvu i što bi mi stvaralo patnju. Kako može Krist pitati svoje apostole? Kada vas poslah bez kese, bez torbe i obuće, je li vam što nedostajalo? Nije li nedostajalo čak najpotrebnije? I unatoč tome oni su odgovorili, ne. Taj ne apostola začuđuje. Ipak oni pripadaju Kristu. U njegovoj ljubavi, u bitku toga da ih je on pozvao i poslao, prepoznali su neprocjenjivu vrijednost. Tako mogu ostaviti sve i ne osjećati nedostatak. U Kristu posjeduju sve. Je li vam ikada što nedostajalo? Sestra Emilija se pouzdala u naputak oca Kenteniha. Možemo li pretpostaviti da će nam otac umjesto onog što smo molili i prosili dati puno veće i dragocjenije dobro? Ja mislim da hoće. Polazimo od uvjerenja da je Bog zaista naš otac. On nam želi samo najbolje. U tom uvjerenju mogla je sestra Emilija 4 tjedna prije svoje smrti, kada su sestre molile za čudo ozdravljenja, uputiti se noću u trosatno pješačenje na hodočašće u svetište u Šenštat i dati sestrama poputbinu riječima. Poduzmimo hodočašće u pravom duhu. Na jednoj strani u djetinje jednostavnom nepokolebljivom pouzdanju, a na drugoj strani u čvrstoj vjeri da će dragi Bog, ako ne dopusti čudo ili za sada još ne, za nas pripremiti nešto bolje. Kada imamo pred sobom kakvu patnju, dogodi nam se da nam njena poruka ostane ponekad dugo prikrivena, sve dok mi riječ našega spasitelja ne prihvatimo osobno. Otac zna što nam je potrebno. I onda, kada nas ne usliši kako bismo to mi htjeli, često prepoznajemo kasnije da nam on daruje nešto neusporedivo bolje. Sestra Emilija nam posreduje tu činjenicu. Mlada djevojka neočekivano vidi je pred sobom i kasnije to opisuje.
Tu sjedi posve pogrbljena, vrlo nježna, blistava žena u invalidskim kolicima. To je bila slika koja me tako impresionirala. Blistave, krasne, svjetloplave oči, jedan tako blistavi pogled. Bila sam tako prestrašena i unatoč tome dirnuta tim pogledom. Svladana tom izvana okrutnom sudbinom, tako da sam progovorila: "Kako ste jadni." Odgovorila mi je blistavim smješkom: "Ne, dijete, ja sam bogata." Sestri Emili bilo je puno toga oduzeto, ali zato vrijednije podareno. Božja milost svijetli nad njom. Ona je primila darove koji se ne mogu usporediti ni s kakvim nedostatkom. Niti s kakvim nedostatkom. Ona je doživjela u cijelom svojem siromaštvu obećanje riječi: "Ni u čem ja ne skudjevam." Neki putevi našega života su tajanstveni i neshvatljivi, a ipak nam kaže Sveto pismo da nas Gospodin vodi. Tek onda kada sve prođe, prepoznajemo da nas je Gospodin vodio. Sestra Emilija je s pouzdanjem u Božje vodstvo pronašla svoj odmor. U svojoj teškoj bolesti ona piše: "Moja mračna budućnost leži sakrivena u rukama najboljeg oca, najdobrostivije i najmoćnije majke. U njihove drage ruke stavljam svoje bez straha. Koliko zaštite i sigurnosti nam daruje saznanje, dajem sve u Božje ruke. Tamo gdje ja ne prepoznajem put, prepoznaje ga On. Tamo gdje ja više ne mogu dalje, On vodi. Mogu posve slobodno svoju ruku staviti u njegovu, jer me On vodi prema cilju. On poznaje nemire srca, ali isto tako i čežnju za unutarnjim mirom. Ne samo da mi On daje odmor, On sam, pastir dobri, je moj mir. On me vodi samo na svježu vodu. On sam je živa voda koja traži žeđ, koja taži žeđ i daruje snagu i zdravlje." Sestra Emilija je dozvolila da je Bog vodi kao dijete i išla je s njime hrabro i pouzdano svim svojim putovima. Gledajući unatrag na godine svoje bolesti, napisala je: "Dragi Bog i Majka Božja, imali su na svim mračnim i zagonetnim putovima prošlosti vodstvo moga života u svojim rukama. I sada nas sestra Emilija iz vječnosti vodi k pravom cilju, k Bogu. Ljudi koji se s povjerenjem njoj utječu svjedoče: pronašao sam predivan putokaz. Sestra Emilija je moja suputnica na mojim apostolskim poslanjima kroz daleke stepe Kazahstana. Uvijek iznova osjećam njezin zagovor. Hvala, sestro Emilio. Našao sam prilikom jednog posjeta Šenštatu devetnicu sestre Emilije i počeo je moliti. Odmah sam uspostavio povjerenje prema toj predivnoj majčinskoj želji s blistavim osmijehom. Sestra Emilija me prati na svakoj stopi i koraku. To je tako kao da me je uzela za ruku i od tada je uvijek uz mene. Doživio sam već puno uslišanja. Mnogi se preko sestre Emilije osjećaju vođenim na odmor." Nadam se kraju patnji koje me muče. Nadam se svjetlu u mojoj tami. Toliko toga površnoga me opterećuje, a ja se želim toga osloboditi. Iznad svega toga, na samom rubu duše živi čežnja za smislom života, koja prodire iznad uskih granica svakdanjeg. Živi potreba za osjećajem biti osobno znan, pozvan i ljubljen i od Boga. Brine li se Bog doista posve osobno za mene? Krist kaže o sebi: "Ja sam pastir dobri, ja poznajem svoje." Evanđelje priča o dobrom pastiru koji čezne za izgubljenom ovcom, traži je i onda kada je konačno nađe, uzima je s velikim veseljem na svoje rame. Sestra Emilija je uvjerena da specifična poruka vjere u providnost leži u tome da se Bog brine za svakoga ponaosob.
Bog je dovoljno velik da u malenim stvarima objavi svoju očinsku ljubav. Krist je pričao ljudima u različitim prispodobama. Sestra Emilija je prihvatila riječi Kentaniha kao svoje. Koliko interesa Boga Oca za pojedinca? Tko je taj pojedinac? To sam ja. Kao da mi mislimo na ovčicu. 99 moram ostaviti u pustinji da bih mogao trčati za onom jednom. Što sve dragi Bog ne čini kada je riječ o brizi za pojedinca? Ja sam pojedinac, ja sam osobno. Puna čuđenja i hvale piše. Bog me pozvao od vječnosti po imenu. On poziva svakoga po imenu. On poznaje svakoga. I njegovo prepoznavanje je puno ljubavi i prihvaćanja. On sam zadovoljava na kraju krajeva potrebu da se osjećamo prepoznati, zapaženi, potrebni i ljubljeni. Krist, Božji sin, ima potrebu, on teži za mnom, za mojim slobodnim da moje ljubavi. Ja sam njemu dragocjen, toliko sam mu vrijedan da za mene odlazi u smrt. U tom čuđenju postavlja mu sestra Emilija pitanje. Tko si ti, gospodine, i tko sam ja da toliko tražiš moje potpuno predanje? Pitanje o zahtjevima Boga i o našim potrebama je tajanstveno i samo ljubav može na to dati odgovor. Bog zadovoljava našu potrebu za zaštićenošću također i preko ljudi kao što je sestra Emilija. Slika sestre Emilije zrači puno, puno ljubavi. Postala mi je dobra prijateljica, tako je doživljavaju mnogi. Tamne doline, mračni ponori, duge noći nisu nam u životu uskraćene. Uvijek iznova nalazim se u bezizlaznoj situaciji i uvijek me tišti nekakav teret. Kao udovi na tajanstvenom tijelu gospodinovu, mi smo uključeni u Kristovu tajnu. Kako je glava trpjela, morat ćemo i mi trpjeti. A tako usmjerava vjera u providnost, u tami i u tajanstveno, tama i rizik spadaju u našu vjeru. Pa da mi je i dolinom smrti proći, ponekad moramo proći kroz ponore i doline u kojima doživljavamo bol i krivnju, na nama ili na ljudima koje volimo, javlja se bojazan. To sve spada u naš život. Svjetlo vjere ukazuje nam na to, nećemo ostati u tami. Na kraju noći javlja se jutarnja zora. Strah ustupa mjesto Kristu, dobrom pastiru. Preko njega nalazimo se u Božoj zaštiti koju doživjela sestra Emilija i u kojoj ona kaže. To je spoznanje o sebi da nas nose nevidljive snage kroz tamu i noć, kroz bure i izazove, vremena preko provalija i ponora. Što je jača tama, time veća je moja vjera i pouzdanje. Zato zla se ne bojim, sestra Emilija je prakticirala ono što je Franjo Saleški napisao. Ono je mojoj posve Bogu predanoj duši pravo zadovoljstvo, ići sa zatvorenim očima tamo kamo me Božja providnost vodi. Njezine nakane su neistražive, ali uvijek predivne i pune ljubavi onima koji joj se povjere. Neka se brda zemlje protiv mene okrenu, neka mi sve navijesti rat, ne bojim se. Zla se ne bojim. Iako u tami osjećam određenu prijetnju, znam. U sjeni se skriva Božja milost, da, on sam se čvrsto skriva u tajni noći. Doživljavam ono što je sveta mala Terezija iskusila. Ako puno patim i ako patnja postaje uvijek veća, ja se ne bojim. Bog će mi dati snage, on me neće ostaviti. Sestra Emilija je prolazila u svom životu kroz mnogu dolinu patnje i straha, neshvaćenosti i bola. A upravo tu, preko njezinog daoče, dolazi do dubokih susreta s Bogom, tako da je mogla reći, u vjeri pronalazimo svjetlo i utjehu za nas. Kada govori nebeskom ocu u molitvi koju je sama sastavila, ogledava se u njoj unutarnji život. Ne bojte se. I kroz najtamniju noć moja će vas očinska ruka voditi. Kroz susrete sa sestrom Emilijom mnogi su se osjećali nošeni u svojoj patnji i tami.
Njezina naklonost daje prozrijeti sve do Boga. Susret s njom me tako ojačao da sam ponovo veselo i hrabro ušao u svoju svakodnevicu. Bog se ne brine samo za naš zemaljski život. Krist nam je obećao da će nam nakon zemaljskog života biti pripremljen stan u očevoj kući. Prije svog odlaska Bogu, sestra Emilija zapisala: blagoslovljena Božja providnost u mojem životu. U sve vijeke želim pjevati hvalospjev milosrdnoj očinskoj i majčinskoj ljubavi. Ona je doživjela Božju dobrotu i vodstvo i radi toga se osjeća tjeranom da vječno za to zahvaljujem. I njoj je također ponešto ostalo mračno i nedokučivo. Ona je znala da vjera u Božju providnost nije laka. Ipak ona se pouzdala u riječi oca Kentenicha i živjela je po njima. Na jednoj strani moramo se odreći ljudske sigurnosti i na drugoj se strani ispostaviti slijepo Božjem vodstvu, i to jednom vodstvu kojem se mi klanjamo kao personificiranoj mudrosti, kao personificiranoj dobroti, kao personificiranoj svemoći. Sestra Emilija je iskusila: tamo gdje je vjera u providnost djelotvorna, tu ljudski rečeno nema računa. Neke stvari ovdje nećemo nikada shvatiti ili dokučiti. Mi doista nismo stvoreni za ovaj ograničeni svijet, već za vječnost u kojoj će se tek naše najdublje čežnje ispuniti u jednom životu bez granica, punog sreće. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge, kako kaže psalam. Da, za cijelu vječnost. Sestra Emilija je uvjerena da je dio naše blaženosti u nebu već određen. Ako pogledam unatrag, prepoznam s koliko mudrosti i ljubavi nas je Bog vodio. Neke stvari nam je Bog otkazao, neka očekivanja su ostala neispunjena, jer je On imao u vidu samo ono najbolje za nas. Tek ćemo u vječnosti prepoznati da smo primili puno više nego što smo mogli uopće očekivati. Onda ćemo u sve vijeke vjekova pjevati hvalospjev milosrdnoj očinskoj i majčinskoj ljubavi. Sestra Emilija pomaže iz vječnosti nebrojnim ljudima da se što lakše pouzdaju u Božju providnost, kako to potvrđuju bilješke. Sada sam konačno shvatio da nam je sestra Emilija Engel živjela svojim primjerom. Biti za druge tu, moći razumjeti, ne uvijek pitati, prihvatiti, vjerovati u providnost. Svaki dan doživljavam, sestra Emilija je živa, ona je ostala s nama. Zadnje riječi njezinog oproštajnog pisma sestrama glase: ovdje i tamo u vječnosti uvijek vaša sestra Emilija. Ona će biti uvijek kao u svom zemaljskom životu za druge tu. S neba će moći još više. Ovo stranstvo i ono stranstvo je jedno jedinstvo. Iz vječnosti pomaže po cijelom svijetu. Ona nastavlja svoj zadatak dalje. Nešto malo o biografiji sestre Emilije. Znači, sestra Emilija je rođena 6.2.1893. u mjestu Husten, okrug Olpe, Sauerland. Završila je učiteljsku školu u mjestu Amsberg. Radila kao učiteljica u mjestima Grimlinghausen, Rheinland i Bernigsoddingen. 1918. je prvi put posjetila Schenstatt. 1921. sudjeluje na prvom ženskom seminaru u Schenstattu i prvi put se susrela s osim Kentenichom. 16.4.1925. posvetila se majci Tripu Divnoj, majci Schenstattskoj. Otac Kentenich je poziva u Schenstatt pri utemeljenju zajednice Schenstattskih Marijinih sestara. Postaje član generalnog savjeta do 1950. Također je bila odgajateljica novakinja Schenstattskih Marijinih sestara. 1935. obolijeva od plućne tuberkuloze.
operacije, boravci po lječilištima. 1939. vraća se u Šenštat. Glavna sestra provincije Providencija do 1955. 53. početak nastavljajuće paralize. 1955. posljednji put posjet prasvetištu Šenštatsku i 20.11.1955. umire u provincijskoj kući kuće Providencija, mjesto Koblenc Metternich. 12.10.1990. je otvoren proces proglašenja blaženom u mjestu Trier. 26.2.2002. završetak proglašenja blaženom u mjestu Trier. 1.6.2002. nastavak procesa proglašenja blaženom u Rimu. Sad bih pročitao još molitvu za proglašenje blaženom sestre Emilije. To je ujedno i završna molita u ovoj devetnici. Bože, Oče naš, s djecinjim pouzdanjem na Tvoje način i dobrohotnom providnošću sestra Emilija prolazila kroz život. Na Tvoju želju i volju rekla je u patnji i u nesigurnosti svoje da, Oče. Tako je pronašla u Tvom očinskom srcu sigurnost i bila oslobođena straha i unutarnjih patnji. Ti si u punoj snazi pokazao na njoj svoju ljubav i milosrđe. Molim Te da sestra Emiliju proglase blaženom na Tvoju slavu, na čast triput divnoj majici kraljici i pobjednici Šenštatskoj i na blagoslov ljudima. Na njen zagovor molim Te da me uslišiš u mojoj potrebi kako to odgovara Tvojoj dobrostivoj providnosti. Amen. Dragi slušatelji, bližimo se kraju emisije Jedno srce u Ocu. Nadam se da ste uspjeli još bolje upoznati šenštatsku pobožnost i da ćete moliti ovu devetnicu baš u ovom vremenu današnjem punom neizvjesnosti i straha za budućnost čovječanstva i da ćete po njenom zagovoru dobiti potrebne milosti i vjeru, još čvršću vjeru našeg dobrostivog milosrdnog Oca, koji svako svoje dijete poznaje i ljubi, koji ga vodi i brine se o njemu, kao što je i kao što je i meni pomogla, jer je ona zaslužna što sam ovdje s vama, što mogu slobodno svjedočiti bez straha i opterećenja. Ja bih ovu emisiju završio riječima sestre Emilije: Bog je ljubav, dobrota i uvijek zna što je nama na spasenje. Bila je to još jedna emisija Jedno srce u Ocu. Dragi slušatelji, želim vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Do ponovnog slušanja.